Hrvatske države umire u prosincu 1999. Počinje 21. stoljeće i nova hrvatska politička tragedija. Razlog tobožnje izolacije Hrvatske u drugoj polovici 90-ih bio je i taj što je Tuđman odbijao danajske prijedloge Zapada o čvršćem regionalnom povezivanju koje je zaudaralo na projekt nove Jugoslavije. Socijaldemokratska stranka, potom partija pod vodstvom Ivice Račana, sada širom otvara vrata toj kobnoj zamisli. Pristaje i da se u Hagu sudi hrvatskim zapovjednicima iz Oluje. Tu će politiku preuzeti i Hrvatska demokratska zajednica koja se vraća na vlast s novim vođom Ivom Sanaderom. On ne odbija ni čudovišnu izmijenjenu optužnicu koja se ne odnosi samo na vojne zapovjednike, niti samo na već pokojne Tuđmana, Šuška i Bobetka, nego na cijeli hrvatski narod, na znane i neznane. Srž optužnice je navodno protjerivanje Srba nakon nedokazanog prekomjernog granatiranja Knina. Hrvatski branitelji, još nedavno poštovani junaci, moraju se boriti za svoje dostojanstvo. Lov na njih počeo je u vrijeme prividno reformiranih komunista, a najuglednijom je žrtvom postao general Norac, osuđen na dugogodišnju robiju. Ojačale su protuhrvatske snage u samoj Hrvatskoj, posebno u mnogim medijima i civilnim udrugama. Dobivaju bogatu pomoć iz inozemnih središta, a najveći im je financijer, burzovni spekulant Soros. Imaju potporu i u predsjedničkim dvorima, koji u vrijeme Stjepana Mesića postaju utočištem udbaša, orjunaša i pristaša projekta Treće Jugoslavije. Mesićev je savjetnik i onaj Budimir Lončar, koji je svojedobno u ime Jugoslavije izradio donošenje rezolucije o zabrani uvoza oružja, što je Hrvatsku moglo stajati opstanka. Srpska manjina koristi tu tendenciju za svoje ciljeve. Premda je Hrvatski sabor donio zakon o manjinama s kojim mogu biti itekako zadovoljni, Srbi po običaju žele više. Na ruku im ide i predsjednik vlade i HDZ-a Sanader, koji uzima u koaliciju srpsku stranku, čiji su mnogi vodeći ljudi u ratu bili na neprijateljskoj strani. Srbi ulaze u vladu, zauzimaju važne resore, pa i ključna mjesta u Ministarstvu kulture, gdje od sada djeluje i njihov čovjek velikosrpske provenijencije, kojemu je povjerena ni više ni manje nego hrvatska književnost. On dobro vlada tim područjem. Urednik je antologije u kojoj i Ivu Vojnovića svrstava među srpske pisce iz Hrvatske. Od pobjedničke hrvatske vojske ostaju tek tragovi. Od samostalne hrvatske politike nema ni traga. Zapovjednici iz Oluje su u hrvatskim i haškim tamnicama. Prvi hrvatski predsjednik predmet je izrugivanja svog nedostojnog nasljednika, ali i projugoslavenskih dotično prosrpskih tiskovina. Državna vlast izdaje hrvatske nacionalne interese. Hrvatska je javnost šokirana. Pred njezinim se očima krivotvori novija hrvatska povijest, kojoj je svjedočila i koju je proživjela ili jedva preživjela. Njezini se junaci proglašavaju kriminalcima, a vojni pothvati kojima je oslobođen hrvatski teritorij zločinima. Hrvatska postaje K&K-monarhija, carstvo krivotvoritelja i krivokletnika. Narod ima točan osjećaj da se vratio u vrijeme prije 90. 20. stoljeća, u vrijeme progona hrvatske misli, hrvatskih institucija i hrvatske kulture. Prirodni i oduvijek obrambeni hrvatski nacionalizam proglašen je šovinizmom. Širom su otvorena vrata ideološkim obrazcima iz totalitarnih vremena jugokomunizma. Komunistički totalitarni sustav proglašava se i opet ne samo manjim zlom od fašističkog i nacističkog, nego i radosnim razdobljem u hrvatskoj povijesti, a komunistički zločini uglavnom opravdanim činom. U agresivnom protuhrvatskom tisku i napisima duhovno i nacionalno raseljenih osoba koje slove kao kolumnisti, željno se priziva nestanak već i onako staklenog hrvatskog suvereniteta i utapanje Hrvatske ne samo u Europsku, nego i u regionalnu, dotično Jugoslavensku uniju. U isti je posao upregnuta hrvatska kultura, zavisna od državnih subvencija. Hrvatski film u dobrom dijelu postaje pomoćnom polugom kriminaliziranja Domovinskog rata, te se i neutralni stranci zgražaju nad tolikom mržnjom prema vlastitoj domovini i njezinim braniteljima.
Kazalište uglavnom odoljeva, ali se zato uz državnu pomoć vraćaju glumci koji su odabrali neprijateljsku stranu u ratu. Hrvatska mornarica prevozi njihovu publiku na Brijune. Na istom je poslu i glasovito Hrvatsko ministarstvo kulture koje iz proračuna financira velikosrpska podmetanja o jedinstvenom srpsko-hrvatskom jeziku. Samoproglašeni srpski vođa u Hrvatskoj, dr. Milorad Pupovac, s Sve su to masonerije. Pozdravljaju vas Kristijan Golec. Život svoj ću dati, nije problem, ali ovaj video i ovaj moj rad i muku da sačuvam to, dajem život za to. Samo poslušajte i pogledajte dalje. Hvala, građani moji dragi. prati moralni i nacionalni kolaps hrvatske politike. Postavlja sve veće zahtjeve na putu do izgubljene konstitutivnosti, ali oporba u Hrvatskom saboru možda samo privremeno spriječava plan o srpskoj samoupravi u istočnoj Slavoniji. Autor drskih laži o prekrštavanju Srba u vrijeme Domovinskog rata, patetični Pupovac uporno ide dalje. Usprkos ustavnoj zabrani udruživanja u Balkansku državnu zajednicu, zabrani koja je ostala i u promjeni Ustava 2010. godine, poduzimaju se isto tako zabranjeni koraci koji bi vodili tom cilju. Hrvatska i srbijanska policija osnivaju zajednička tijela, spajaju se hrvatske i srbijanske željeznice, prije svih njih udružila se bila mafija, pa srbijanski kriminalci i ubojice, među njima i ubojica premijera Đinđića, godinama djeluju i žive u Hrvatskoj. Tako je. Baš sam sinoć pričao sa ženom jednog od tih momaka, jel? I u Hrvatskoj i Hrvata ima takvih momaka, a i u Srbiji isto ima takvih momaka. Masonerija. To vam je masonerija. Predsjednik Boris Tadić podupire nedodirljivost Republike Srpske u Bosni, ali i srpske političare u Hrvatskoj. Zajedničko im je stajalište da je Hrvatska protjerala Srbe 1995. i tako počinila genocid. Premda dokumenti i svjedočanstva govore drugčije, Tadiću ta laž služi kao protuteža hrvatskoj tužbi za genocid podnesenoj protiv Srbije. Novi hrvatski predsjednik Ivo Josipović povijesti i istini o srpskoj agresiji usprkos zastupa ravnotežu krivnje. U srdačnim je odnosima s Beogradom, odakle nije stigla ni riječ kajanja za zločine u Hrvatskoj. U tako ugodnom ozračju Srbi u Zagrebu tiskaju svoj list Novosti, koji neodoljivo podsjeća na Srbobran. Bacaju u prah hrvatske svetinje i posebno triumfalnu hrvatsku vojsku koja je obranila Hrvatsku državu. Nakon rehabilitacije komunističkih zločinaca slijedi rehabilitacija četnika. U mjestu Srb, gdje se 1941. slavio zločin nad hrvatskim civilima i odakle je krenuo pogrom Hrvata u tim krajevima, sada se, godine gospodnje 2010. slavi taj zločin u samostalnoj Hrvatskoj državi uz nazočnost njezina predsjednika. Obnovljeni spomenik financirala je hrvatska vlada, a posao obavilo Ministarstvo kulture. Taj događaj ostaje sramotom i dokazom hrvatskog političkog sjepila. Usporedo kao i uvijek u povijesti jačaju napadi na hrvatski jezik. Knjiga Jezik i nacionalizam, u kojoj se Hrvatima odriče pravo da svoj jezik nazivaju hrvatskim, dobiva novčanu pomoć Hrvatskog ministarstva kulture. Postoji samo srpsko. I opet Ministarstvo kulture. I nedavno za referendum Ministarstvo kulture preljepi luđački plakatima referendum preko noći, preko jutra, jer do 2 ujutro smo ja i pas lijepili plakate referendum iz Ministarstva kulture u gradu Bjelovaru. Kulturnjak preljepi i štampa do jutra u 8 sati već nije bilo niti jednog plakata. Ali Kiki se bori i ne da. Bolje da me ubijete. Jer izgubit ćete svakako. Sa mnom ili bez mene. Možete nas, jedino sve da nas pobijete, idioti. Hrvatski jezik.
njezinih patrona. Branitelji, pa čak i vukovarski heroji, postaju žrtvama nove političke i pravne agresije koja dolazi iz Srbije. Srbijansko tužiteljstvo raspisuje tjeralice za hrvatskim državljanima zbog izmišljenih zločina u obrani od srpske agresije. Kao dokaze pruža iskaze zarobljenih hrvatskih branitelja dane pod mukama u srbijanskim logorima. Što više, Srbija zlurado stvara fantomske popise Hrvata koje optužuje ni manje ni više nego zbog oružane pobune i napada na ustavni poredak komunističke Jugoslavije. Hrvatsko pravosuđe, politika, policija i državno odvjetništvo ne opiru se odlučno toj podloj igri, kojoj je cilj pritisak na Hrvatsku da odustane od tužbe protiv Srbije za genocid nad hrvatskim narodom. A ta tužba ni po koju cijenu ne smije biti povučena. Genocid nad hrvatskim narodom u 90. godinama prošloga stoljeća nastavak je genocida koji je izvršen krajem i poslije svršetka Drugog svjetskog rata, a u raznim se oblicima odvijao za cijelo vrijeme trajanja komunističke Jugoslavije. 90-ih su krvnici nosili iste crvene zvijezde kao i 1945. Ovaj put vidljivo pomiješane s kokardama, a i cilj toga trajnog genocida bio je uvijek isti. Likvidacija što većega broja pripadnika naroda koji predstavlja jedinu pravu zapreku gospodstvu Srbije i Srba nad zapadnim dijelom Balkanskog poluotoka. Sredinom travnja 2011. Međunarodni kazneni sud za prostor bivše Jugoslavije donosi prvostupanjske presude hrvatskim generalima. Junaci Hrvatskog domovinskog rata, generali Gotovina i Markač, osuđeni su kao sudionici u zajedničkom zločinačkom pothvatu. Kvalifikaciji koju je Haški sud nezakonito konstruirao da našteti ugledu i međunarodnom položaju Republike Hrvatske i nametne joj nepostojeću hipoteku. Bila je to drska i apsurdna presuda hrvatskom narodu i hrvatskoj državi, donesena pod političkim pritiskom onih sila koje su bile i ostale protiv samostalne Republike Hrvatske. Poglavito se to odnosi na britansku politiku, sudionicu u uzrokovanju hrvatskih nesreća od Bleiburga do Haaga. Sramotne i opasne presude izazvale su gnjev hrvatskoga naroda i rezultirale novim jedinstvom. Branitelji i politički pokret Hrast artikulirali su taj gnjev na veličanstvenom skupu na trgu Bana Jelačića u Zagrebu, a skupovi su održani i u drugim gradovima, poglavito u Splitu. Protiv kvalifikacije o zajedničkom zločinačkom pothvatu u presudi pobunile su se i sve sastavnice hrvatske državne vlasti, te je stvoren svojevrsni akcijski plan za rušenje presude i oslobađanje hrvatskih generala. Zato nemojte građani odustati da se vratimo na englesko carstvo, britansko, koje vidim da je jako važno u ovim trenucima da se kraljica digla, malo ustala, jer Mahatma Gandhi srušio je britansko carstvo koji su pokrali trilijune iz Indije, 50 trilijuna dolara su pokrali Englezi i nas žele pokrasti, ubit, smaknut. Radi se o sistemu zavadi pa vladaj. Nisu tu bitni Srbi, nisu bitni Hrvati, nisu bitni Židovi. I Jakov Sedlar koji je snimao ovo je vjerovatno Židov. To je zavadi pa vladaj. Na kraju da se vratimo na kulturnjak, na židovsku crkvu. Nije država ova sa političkim strankama vratila ljudima njihovu crkvu, nego kulturnjak su napravili da nas mogu i dalje uništavati i sabotirati. Nastavite gledati. Hrvatske vlasti napokon su se razbudile, nakon što su 10 godina bespogovorno i sluganski surađivale s ruglom od ad hoc međunarodnog suda kojemu je jedina zadaća bila umanjiti srpsku i srbijansku krivnju za agresiju na Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, a hrvatsko pravo na samoobranu i oslobađanje vlastitog teritorija pretvoriti u krimen nasuprot povelji Ujedinjenih naroda i rezolucijama toga tijela, nasuprot međunarodnom pravu, povijesnim činjenicama i zdravom razumu.
Na svršetku smo ove kronologije koja kazuje da bi Hrvati i Srbi, dva neupitno državotvorna naroda, mogli živjeti jedni pokraj drugih kao susjedi i njegovati dobrosusjedske odnose, ali bilo kakvo njihovo zajedništvo, poglavito državno, nedopustivo je zbog stalne srpske imperijalne težnje koja nije samo teritorijalna, nego uvijek predstavlja i posvemašnju negaciju hrvatskog narodnog bića. Bolesna velikosrpska politika dovodi uvijek do hrvatskog opiranja i zatim do tragedije oba naroda. Premda prividna malaksalost hrvatskoga duha početkom 21. stoljeća može zavesti na upućene, povijest kazuje da iza spuštenih trepavica spava vrlo čvrsta i samosvjesna nacionalna svijest koja je prirodom stvari uvijek u pravu i koja na kraju pobjeđuje. Zato je Hrvatska vječna i zato i ona i hrvatski narod nikad nisu nestali iz povijesti. Tu činjenicu moraju imati na umu i suvremeni hrvatski političari koji podilaze tuđinskim interesima i gotovo se trude vratiti Hrvatsku ondje odakle je izašla s krvavim ranama. Nesamostalnoj i opasnoj hrvatskoj politici koja ponavlja stare zablude može se i mora suprotstaviti samo novim narodnim pokretom koji će na oltar domovine vratiti pokaznicu hrvatske suverenosti i samosvijesti, poštivanje nacionalnog i kulturnog identiteta, ali i univerzalne čovječanske i kršćanske vrijednosti. I to sada i odmah. Vjera u Boga i hrvatska sloga.